Kružni lanci. Za razliku od običnog lanca, koji pri okretanju pojedinačno udara o stjenku cijevi, kružni lanac ima fiksni promjer, što znači da se u svakom trenutku na reznom dijelu nalazi više zubaca. To ih čini boljima za zadatke uklanjanja kamenca. Svi naši lanci izrađeni su od nehrđajućeg čelika, svi se pričvršćuju na osovinu pomoću vijaka s navojem, a svi ti lanci dolaze u raznim veličinama i oblicima. Ali ono na što bih vam zaista želio skrenuti pažnju jest činjenica da neki od lanaca, kao što možete vidjeti ovdje, ovaj lanac ima umetke od wolfram karbida spojene na reznom dijelu, što znači da je ovaj specifični lanac dobar za lijevano željezo i glinu. I dok, na primjer, ovaj ovdje nema nikakve umetke od wolfram karbida spojene na reznom dijelu, zbog toga je ovaj tip prikladniji za PVC cijevi. Prilikom uklanjanja kamenca imajte na umu da je brzina uklanjanja kamenca značajna. Ako brže pokrećete osovinu, lanci su izgrađeni na takav način da su uravnoteženi i bolje će se centrirati. Dakle, to je malo o kružnim lancima. Hvala vam na pitanju.